Hvaljen si Marija, draga braćo i sestre kemičari. Ja sam Ivica Petar Čališ, ne biste vjerovali još uvijek, i tema ovog videa je karboksilne kiseline, kiselost i reakcija. Dakle, poseban video je o kemijskim svojstvima i kiselosti karboksilnih kiselina, poseban video o njihovom imenovanju i fizikalnim svojstvima. Vi ne biste vjerovali, ali karboksilne kiseline su kisele. E sada, zašto su karboksilne kiseline kisele? Uzmemo općenito neku karboksilnu kiselinu. RCOOH. Ovako ćemo staviti. Stavit ćemo i ovako ove elektrone. Šta znači da su kisele? Znači da daju proton. Proton donor. Kiseline su. E sada, kome daju proton? Daju, najčešće, kada smo u vodenim otopinama, daju molekulama vode. Molekula vode uzme vodikov atom, te elektroni prijeđu na ovaj kisikov atom. I imamo RCOO minus plus H3O+. Ovako ćemo staviti. I ovo je ionizacija karboksilne kiseline. Dakle, karboksilne kiseline su kisele jer se ponašaju kao proton donor. Idemo sada odmah primjer sa octenom kiselinom. CH3COOH plus H2O daće nam CH3COO minus plus H3O plus. Ono se možemo to jednostavno pisati ovako. Sažeto, ja sam htio naglasiti strukturu. Ono što nam je bitno, da kada imamo ion, nije nam bitno gdje je ova dvostruka veza, gdje je jednostruka. Zapravo, to nije ni dvostruka, ni jednostruka veza, nego nešto između. I radi toga što je između, mi znamo nekad crtati ovako isprekidane linije. Da naglasimo da je nešto između. Jednostruke i dvostruke veze. Zbog toga nekako je nama u navici pisati dole jednostruku kada crtamo ion, jer je to navika, ali da vi nacrtate i gore jednostruku, dole dvostruku, jednako je, čak što više, i to je isto točno. E sada, idemo zapisati konstantu ravnoteže ove ionizacije, odnosno ove ionizacije, da. To je konstanta disocijacije kiseline. Ka je, znam da se toga sjećate, radilo se ove godine ako me gledate u srednjoj. CH3COO minus puta H3O plus kroz CH3COOH. Vodu ne pišemo jer je voda u tekućem agregacijskom stanu. Konstanta disocijacije kiseline nam je mjera kiselosti. Mjera kiselosti. Što je ta konstanta disocijacije veća? To nam je kiselina, karboksilna ili bilo koja, kiselija. Odnosno, što je Ka veći, to je H3O plus koncentracija, time i ovog drugog iona, veća. Što je H3O plus veći, to je pH niži. Što je pH niži, to je tvar kiselija. Dakle, što je H3O plus veći, to je logaritam od toga veći, minus logaritam od toga je manji, niži, i pH je niži. Što je niži pH, to je kiselija. U ovom slučaju, konstanta disocijacije octene kiseline iznosi 1,75 puta 10 na minus 5 mol po decimetru kubnom. Odnosno, mi koristimo nešto što zove pKa. između ostalog. pKa, kao pH je minus logaritam, tako je pKa minus logaritam od Ka mol po decimetru kubnom. Što je konstanta disocijacije veća, to je mjera, to je kiselija. Dakle, to je jača kiselina. Što je pKa niži, jer je minus log, to je kiselija. Pa idemo sada usporediti malo što to utječe na kiselost. Pa idemo krenuti od octene kiseline. Dakle, imamo CH3COOH i njen pKa nam iznosi 4,74, odnosno Ka 1,75 puta 10 na minus 5 mol po decimetru kubnom. Tu ćemo dakle pisati Ka, a tu pKa. Pa idemo sada zamijeniti na ovome drugom C atomu brom. Pa ćemo staviti ovako, dakle BR, CH, COOH. Konstanta disocijacije brometanske kiseline nam iznosi, to stvarno ne znam na pamet, 1,3 puta 10 na minus 3 mol po decimetru kubnom. Dakle, ako čujete moj mobitel, trenutno prvi put sam ga zaboravio isključiti od kad snimam ovo zadnje 3 godine. Nadam se da se ne čuje. pKa nam je 2,89. Idemo uzeti još jedan slučaj, a to je klor. Dakle, Cl, CH, COOH. Tu je konstanta disocijacije 1,4 puta 10 na minus 3 mol po decimetru kubnom, a pKa 2,86. Pa hajdemo usporediti. U ovom slučaju imamo sve atome vodika. Čim ga zamijenimo sa jednim bromom, odmah dolazi do drastičnog smanjenja konstante disocijacije. Sa 1,75 puta 10 na minus 5 na 1,3 puta 10 na minus 3. Odnosno, povećanje, odnosno pKa se smanjio sa 4,74 na 2,89. Drastično je kiselija, brometanska kiselina, od čiste etanske kiseline. Zašto je tome tako? Pogledajmo sada i kod klora. Klor se nešto manje razlikuje od brometanske, kloretanska od brometanske, ali drastično od čiste etanske. U čemu je stvar? Stvar je sljedeća. Brom i klor su elektronegativniji od vodika. Što to znači? Oni će sebi privući elektrone, ali privuće elektrone kroz cijelu molekulu. To znači, ovdje imamo vezu koja je polarna. OH. Ona je polarna zbog razlike elektronegativnosti. I što kisik sebi više privuče k sebi elektrone, to je lakše vodiku da ode. I sad zamislite da ovdje stoji još nešto što vuče elektrone, što je elektronegativnije. Privući će i ove ovdje elektrone. Pa će se lakše odvojiti ovaj vodik. Odnosno, lakše će ga voda uzeti. Što vodik lakše ode? Što vodik lakše ode? To je kiselija. Pa ako mi dodamo još nešto što će prouzročiti da vodik lakše odlazi, onda će ono biti još kiselije. Zato je brom i kloretanska kiselina kiseliji od etanske kiseline. Sad, zašto je kloretanska kiselija od brometanske? Zato što klor ima veću elektronegativnost. Pa još jače privuče elektrone k sebi. Pa idemo vidjeti što bi se dogodilo ako bi dodali 2 klora. Ovako, 2 klora. Tu imamo konstantu disocijacije 5,5 puta 10 na minus 2 mol po decimetru kubnom, odnosno pKa od 1,26. A pogledajte, kad dodamo 3, to je 2,3 puta 10 na minus 1 mol po decimetru kubnom. Vidite koliko je već puno kiseli, odnosno 0,64. Prvo smo uspoređivali ova tri slučaja. Sad idemo više što se događa kada dodajemo više elektronegativnih skupina. Ono što je i za očekivati. Vodik će još biti kiseli. Kažemo da će biti još kiseli jer će još jače odvući elektrone. I tu vidimo drastično povećanje sa 2,86 na 0,64. Ova trikloretanska kiselina je jaka kiselina. Za razliku od etanske kiseline koju ubrajamo pod slabe. Ajmo još napraviti pa promijeniti elektronegativnost. Ajmo staviti flor umjesto atoma klora. Ova kiselina je 5,9 puta 10 na minus prvu mol po decimetru kubnom, odnosno 0,23. Kad usporedimo ova dva slučaja, vidimo da je fluor još elektronegativniji nego što je klor i još jače odlači elektrone. Pa je ovaj vodik krajnji još kiseliji, jer još je lakše odlazi. Pa kada uspoređujemo karboksilne kiseline po kiselosti, u ovome slučaju, možemo vidjeti da one koje imaju isti broj ugljikovih atoma možemo manipulirati njihovom kiselošću tako da dodajemo elektronegativnije skupine na drugi ili na one ostale ugljikove atome. Sada ćemo uzeti, na primjer, butansku kiselinu. Stavit ćemo ovako. Imamo pKa i Ka. Butanska kiselina je 1,5 puta 10 na minus 5 mol po decimetru kubnom, a njen pKa je 4,82. Ajmo spakovati klor 1. Gdje ćemo? Ajmo ga tu. Dakle, uz najbliži, dakle, najbliže onom ugljikovom atomu koji ima karboksilnu skupinu. Što se dogodi? Ka je, pazite sad ovo, 1,4 puta 10 na minus treću je mol po decimetru kubnom. Što znači da nam je pKa 2,86. Idemo pomaknuti klor dalje. Na drugi, što će se dogoditi? 8,9 puta 10 na minus 5 mol po decimetru kubnom, odnosno pKa 4,05. I sada na zadnji. 3,0 puta 10 na minus 5 mol po decimetru kubnom, odnosno 4,52. Što možemo iz ovih podataka zaključiti? Čim spakujemo nešto elektronegativnije, odmah postaje kiselija. Zašto? Odvlači elektrone. Međutim, što se događa sa tom elektronegativnošću? Što se događa sa kiselošću? Što dalje postavimo elektronegativniji, sve je manje vidljiv utjecaj. Dakle, što je dalje taj elektronegativni atom, to je sve manje kiselije, odnosno približava se onome što smo imali na početku. Butanska kiselina, pa onda 2-klorbutanska, je drastično kiselija od butanske. 3-klorbutanska je već dosta manje kiselija od 2-brombutanske, ove ovdje, ali opet kiseli od butanske. Isto tako, 4-brombutanska je opet manje kisela, ali je nešto kiselija od butanske. Da je to već na 10. ugljikovom atomu, ne bi bilo toliko velike razlike. Ostaje nam sada, dakle, usporedili smo kada imamo isti broj atoma, dodajemo elektronegativnije na taj ugljikov atom. Sada smo vidjeli kada imamo isti broj ugljikovih atoma, ali dodajemo isti elektronegativni element kroz cijeli lanac. Međutim, sad ja okrenem papir da vi ne vidite, međutim, što se dogodi kada povećavamo broj lanaca? Pa idemo, na primjer, vidjeti metanska kiselina, HCOOH. ona je na 1,77 puta 10 na minus četvrtu mol po decimetru kubnom, odnosno njeni pK je 3,75. Etanska, CH3COOH, to je na 1,75 puta 10 na minus petu. Vidite, smanjuje se kiselost, povećava se ugljikovodični lanac, odnosno 4,74. Sad očekujete 5,70 nešto. Međutim, propanska CH3, CH2COOH je 1,34 puta 10 na minus 5 mol po decimetru kubnom, odnosno 4,87. Aha. Pazite ovo, butanska, imamo je gore, 4,82. Ajmo pentanska, ne da mi se pisa CH2, CH3 i ostalo. Pentanska je 1,52 puta 10 na minus 5 mol po decimetru kubnom, odnosno 4,81. Konstantno je približno. Ajmo dekanska. To nije dekanska od ravnatelja pojedinog fakulteta, niti rektorova, nego je dekanska da ima 10 C atoma. To je 1,43 puta 10 na minus 5 mol po decimetru kubnom, odnosno 4,84. Čak je kiselija od pentanske, čak je kiselija od butanske. Što možemo zaključiti ovdje dok ja tako vješto okrećem papir da vi ne vidite? Što možemo zaključiti? Možemo zaključiti o tome da broj ugljikovih atoma ne doprinosi, odnosno ne mijenja bitno kiselost. Boli briga tu OH skupinu, koliko ima ugljikovih atoma iza nje. I to je sve približno elektronegativnosti. Ugljik i vodik su približno jednake elektronegativnosti. Zato se jako rijetko cijepa CH veza. Inače. Tako da u ovom slučaju nema velike razlike. Osim što ima razlike kod metanska i sve ostale kiseline. Dakle, sad smo naučili na koji način su karboksilne kiseline kisele i da su kisele. E sada, svaka kiselina može sudjelovati u reakciji neutralizacije. Neutralizacija. Što je neutralizacija? Kiselina plus lužina daje sol plus voda. Vrlo jednostavno. Pa idemo mi sada uzeti našu, na primjer, etansku kiselinu. CH3COOH, etanska ili ti octena, acetatna i tako dalje. Ako ne znate neutralizaciju, ako mi ide loše, ima jedan video za osnovnu školu i za srednju, pogledajte neutralizacija. Jako će vam pomoći ako vam ovo ne ide. Svakako ga pogledajte. Etanska, na primjer, reagira sa natrijevim hidroksidom. Što ćemo dobiti? Dobit ćemo svakako vodu, zato što ovaj OH i ovaj H se spajaju. I što će nam ostati? Ostat će nam CH3COONa ili NaCH3COO, kako hoćete. Nekako se uvriježilo ovo gore pisati jer plus i minus. Ovaj naš ion, CH3COO, je jednovalentan. To smo naučili u videu o karboksilnim kiselinama. Natrij je jednovalentan, pa je ovo formula. I ovo je ionski spoj. Topi u vodi i zove se natrijev etanoat ili natrijev acetat. Ovisi što hoćete, znamo na što mislite. Dakle, natrijev etanoat. Mi se sad tu možemo igrati. Mi možemo, na primjer, uzeti ovako. 3-metil-butanska kiselina. Pa idemo vidjeti šta će se dogoditi sa 3-metil-butanskom kiselinom kada reagira sa kalijevim hidroksidom. Isto. Nastat će voda i nas boli briga šta tu sve ima uokolo. Isto će biti. CrO3. I onda je ovo kalijev, a ovaj ion će se zvati 3-metil-butanoat. I dobiva nastavak OAT. Opet, nas samo ovo zanima. Sve što je tu dalje, Bogu hvala, neka ga bude. Idemo sada dalje vidjeti kako bi metanska kiselina reagirala sa kalcijevim hidroksidom. E sad, u čemu je stvar? Naša kiselina reagira s kalcijevim hidroksidom koji je dvovalentan. A naš anion od kiseline je jednovalentan. Pa će nastati CaHCOO2. Kao CaCl2 što bi nastao. I voda. Hoćete li vi to pisati ovako ili ovako? Boli me briga. E sada, trebamo izjednačiti HCO2, 2HCOOH. Ima dvije OH skupine, pa će nastati dvije molekule vode. Ovaj spoj se zove kalcijev metanoat, metanoat ili formijat. Kalcijev formijat. Moramo znati isto tako da naše karboksilne kiseline, kao i svake kiseline u reakciji neutralizacije, reagiraju sa oksidima metala. Dakle, na primjer, što je ovdje propanska. Više ove octene i na živce. Propanska može reagirati sa magnezijevim hidroksidom. Nastat će opet sol plus voda. Nastat će magnezijev propanoat ili propionat. 2, magnezij je dvovalentan, magnezijev kation je dvovalentan, a naš anion karboksilne kiseline, karboksilat, je jednovalentan. Pa je Mg, CH3CH2CO, 2. Moramo izjednačiti 2 magnezijev propanoat. E sada, možemo postaviti pitanje, a koja kiselina i koja lužina moraju reagirati da bi dobili... Ovdje sam nešto zeznuo, nebitno. Da bi dobili kalijev formijat. Prvo moramo napisati formulu kalijeva formijata. Kali i formijat. Morate dobro znati nomenklaturu karboksilnih kiselina. E sad, metal nam dolazi od hidroksida. Kalijev hidroksid. A formijat nam dolazi od karboksilne kiseline. Dodamo ovaj vodik. I moramo još nadopisati vodu. Jesam glupo napisao. Nebitno. Strelic treba ići dole. I moramo još dodati vodu. Trebamo izjednačiti i vidimo da je izjednačeno. Dakle, karboksilne kiseline se ponašaju kao i svaka druga kiselina. Ako znamo reakciju neutralizacije, radili smo između ostaloga i ove godine kad ste radili titraciju, da, onda nije problem napisati ni ovo. Samo trebamo znati koji su nazivi aniona karboksilnih kiselina. Što se tiče karboksilnih kiselina, one su slabe kiseline. Međutim, postoje i slabije i jače kiseline. Ima jedno pravilo. Jača kiselina istiskuje onu slabiju. Šta god to značilo? To znači, ako mi imamo, na primjer, natrijev karbonat, Na2CO3, karbonat dolazi od octene kiseline, koja je najslabija kiselina uopće. Toliko slaba da se raspada. I ako reagira ono sa octenom kiselinom, octena kiselina će tvoriti natrijevu sol, a izbacit će kiselinu koja je slabija od nje. Dakle, u ovom slučaju octena kiselina jača od ugljične kiseline karbonatne i isterat će ju van. I nastat će onda natrijev acetat i octena kiselina, H2CO3. Natrijev acetat. Kako da ja znam koja je kiselina jača, koja slabija? Naučite jednostavno da je ugljična najslabija, nakon toga octena, nakon toga sumporna je jedna od jačih. Klorovodična je jedna od najjačih. I to je to što morate znati zapravo od kiselina. Onda možete otprilike znati koja će koju istjerati van. Idemo izjednačiti. 2, 2. Vidite, ovaj ovdje vodik i ovaj ovdje vodik. Idemo vidjeti, na primjer, kalcijev karbonat, koji je u čvrstom stanju, ne otapa se, može reagirati. Vi, na primjer, možete u kuhalo staviti ocat. Kuhalo, kad se navata ona voda, to je većinom kalcijev karbonat koji je netopiv. I kada dodate na to octa, još malo zakurite, izlazi van kalcijev acetat, koji je topiv u vodi. I ugljična kiselina, koja se raspada na vodu i CO2. Izjednačimo. Ok. I vidite, onda kada bacite tu vodu, ili, na primjer, limunska kiselina, ona je isto jača od ugljične kiseline, sve je jače od ugljične kiseline. I onda bacite tu vodu koju ste dobili prokuhavanjem kuhala sa octom, unutra će biti vodena otopina kalcijeva acetata, ali kuhalo će biti čiste od kalcijeva karbonata. Jer je kalcijev karbonat reagirao sa ugljičnom kiselinom. E sada, i ugljična kiselina se može istjerati van. Uzmimo, na primjer, ovaj natrijev acetat. Na CH3COO to, plus sumporna kiselina. Sumporna kiselina je jedna od najjačih kiselina. Što će se dogoditi? Istjerat će iz njene soli octenu kiselinu, nastat će natrijev sulfat i octena kiselina. Izjednačimo 2, 2. Sada je ovaj ovdje vodik, ovaj ovdje. Istjerao ju je van. E sada, ovo je jedna od zanimljivijih stvari, kako možete već malo napredno, malo i za maturu i tako, to su ove kemijske intuicije, ne jednom jednostavno naučite šta može reagirati s čim. E sad idemo vidjeti razne reakcije dobivanja karboksilnih kiselina. Dobivanje kaka? Dobivanje karboksilnih kiselina. Imamo prvo dobivanje etanola. Etanske kiseline iz etanola. Etanska kiselina. Ajde. To se dobiva octeno kiselim vrenjem uz bakterije. Dakle, to je prelazak vino u kiseli. Ono, ima okus po octu. Iako ako nemate 18 godina, nemojte piti alkohol, štetiva. Dakle, imamo etanol CH3CH2OH kada mu se doda O2. Dakle, kad u boci vina ostane zraka, taj kisik iz zraka reagira sa etanolom uz bakterije i nastaje octena kiselina CH3COOH i voda. Naučite. E sada, karboksilne kiseline se dobivaju oksidacijom alkohola. Oksidacija alkohola, odnosno i to primarnih. Primarni alkoholi, oni koji imaju OH skupinu, hidroksilnu skupinu na prvom ugljikovom atomu ili oksidacijom aldehida. Neke tona. Oksidacijom aldehida. Iako, ali dobro. Što je oksidacija? Oksidacija je proces otpuštanja elektrona, odnosno povećanja oksidacijskog broja. To ste naučili u redoks reakcijama. Međutim, ajmo reći da su da je oksidacija dodavanje atoma kisika, odnosno stvaranje više veza sa atomom kisika. Oksidacija se u slučaju alkohola i sve vrši sa kromovim spojevima. Najčešće je to H2CRO4, to je kromatna kiselina. Nju dobijete tako da imate kalijev bikromat, na primjer, kromov oksid ili kalijev kromat. To zajedno sa sumpornom kiselinom. Ovo ne možemo izolirati. Isto tako, osim toga možemo koristiti i natrijev hipoklorit ili hipokloritnu kiselinu. NaClO. Natrijev hipoklorit. To ste isto ove godine naučili. Pa imamo ovako. Imamo primarni alkohol i on ide, na primjer, sa CrO3 i H+, ili NaClO. I sada iz ovoga dobijamo aldehid. Ali mi taj aldehid nismo izolirali, jer to je toliko jako da ode do kraja. Osim, na primjer, u alkotestu i uvjetima i tako dalje. RCOH, aldehid. I on dalje ide uz iste tvari do karboksilne kiseline. Vidite, oksidacija jednostruka veza s kisikom, dvostruka veza s kisikom, dvostruka i jednostruka veza s kisikom. Dakle, od alkohola smo dobili KK karboksilnu kiselinu. Taj alkohol mora biti primaran. Jer što se dogodi sa sekundarnim? Imam primjer, oprostite. CH3, CH2, CH2OH, propanol. Propanol sa, na primjer, K2CR2O7 i H2SO4 daće nam propanal i propansku kiselinu, odnosno na kraju propansku kiselinu. Slijedi nam hidroliza derivata karboksilnih kiselina. Hidroliza znači reakcija s vodom. Derivata znači nešto što je nastalo od karboksilnih kiselina. I svi derivati karboksilnih kiselina imaju ovakav oblik. Ovo X je neka skupina. To može biti alkohol, to može biti klor, to može biti dušik, to može biti šta god. S vremenom ćete učiti iduće šta ćete učiti su esteri i tako dalje. Svaki put kad derivat reagira sa vodom, stavit ćemo ovako, nekada to može biti reverzibilno i tako, uvijek nastaje karboksilna kiselina plus HX. Uvijek nastaje karboksilna kiselina. Ovdje neću davati primjere za ovo, zato što će primjeri biti u svim videima koji budu od anhidridacija, halogenida i ne znam nija čega, što se nekad u ona vremena dok sam ja hodao zemljom radilo, pa sve do estera koje će biti obrađeni u nekom idućem videu. Imamo sada, osim oksidacije, imamo redukciju. Redukcija karboksilnih kiselina. Mi ćemo to reći uz hidride. E sada, ovako ćemo staviti. Redukcija, kao što je oksidacija, bila dodavanje atoma kisika i veza. A redukcija će biti dodavanje vodika i veza. Uz hidride. Postoji jedan spoj koji se piše LiAlH4. Litijev aluminijev hidrid. Mi kažemo da je taj spoj bogat vodikom. Vidite, ovdje ima 4 atoma vodika koji se mogu dodati. Ono što nam je bitno, da sve karboksilne kiseline, ima tu još jako puno drugih hidrida koje možemo koristiti. Ali ovo je za našu srednju školu najbolje. Dakle, litij-aluminij hidrid, kada se koristi uz, kada se stavi uz karboksilnu kiselinu, s tim da prvo stavimo litij-aluminij hidrid u dietil-eteru. Nebitno. Čisto da ne bude vode, jer ako bude vode, ode sve. I nakon toga to malo zakiselimo. Dobit ćemo alkohol od kojega je krenuo. Alkohol od kojeg, dakle primarni alkohol od kojega je krenulo. Na primjer, ako imamo metansku kiselinu uz litij-aluminij hidrid i H3O+, H2O. Pazite, u srednjoj školi samo ako pišete litij-aluminij hidrid, to je već u redu. Ja radi konzistentnosti, radi toga pišem ovo, jer zašto ne? Nastat će nam metanol. Dakle, obrnuto od oksidacije. Ako, na primjer, imamo 2-kloretansku kiselinu, sjećate se, nju smo imali još na početku da je kisela, dakle, CH2, Cl, COOH. Ako nju spakujemo sa litij-aluminij hidridom i malo to zakiselimo, nastaće alkohol. CH2OH. Dakle, iz 2-klor-etanske nastaje 2-klor-etanol. Suprotno od oksidacije. Tako da se to jednostavno zapamtite. Ovo je jako često na maturi. Oksidacija i redukcija su nam jako često na maturi. Ovdje sam dao samo nekakav okviran pregled kiselosti koja nam je jako bitna, karboksilnih kiselina i njihove reaktivnosti. E sad je na vama da vi dalje to vježbate nekakvim zadacima koja, ako Bog da, će biti negdje dolje. S vremenom, ako ne imate raznih zbirki, pitajte svoje profesore zašto ne da vam daju zadataka. Ja vjerujem da će vam oni jako rado htjeti dati zadataka. Googlajte malo na internetu i sve. Međutim, ono što nam je bitno je, što je Sveti Augustin rekao, tražiti najviše dobro je živjeti dobro. Dakle, kada tražite nešto što je iznad vas, kada tražite nešto što je dobro, tada ćete i živjeti dobro. A prvi korak prema tome je da nam se javite ako imate kakvih problema ili ako nas želite pohvaliti ili nešto, dati prijedlog za nešto, imaju dole kontakti. Drugi korak za živjeti dobro je like, share and subscribe. Ja sam Ivica Petar Čališ i Bog vas blagoslovio.